Ubojstva generala Praljka. Sud u izvješću ističe kako nisu utvrđeni propusti ni u radu čuvara, ni u propisanoj proceduri. Motiv Praljkova čina je jasan i vidljiv iz pisama koje su UN-ovi istražitelji diplomatskim putem nedavno dostavili njegovoj supruzi. Objavljujemo ih uz njezinu suglasnost. Iz Haga su Kači Praljak dostavljena dva pisma, oba napisana u ponedjeljak 27. studenog, dva dana prije objave pravomoćne presude u predmetu Herceg Bosna. Oba štura, jasna, bez patetike ili bilo koje vrste iracionalnosti. Obitelji, odluku o prestanku življenja u slučaju da budem proglašen krivim donio sam davno. Smireno, promišljeno, samosvjesno. Baš Slobodan Praljak. Praljkova odvjetnica, nakon što je sve sabrala, kaže njegovom odlukom nije iznenađena. Jer ništa što je general Praljak radio nije bilo pod utjecajem trenutačnih emocija ili trenutačnog osjećaja, nego je sve, počevši od obrane, počevši od svog vlastitog života, radio vrlo precizno i odlučno i smireno. Drugo pismo je poruka supruzi. Kača, mislim da ćeš pismo obitelji morati objelodanit kako bi spriječila beskrajna naklapanja laži, jadnu psihologiju i tako dalje. Tvoj Praljak. UN-ova istraga koja je završena utvrđuje kako nije bilo propusta sudskih stražara niti je kršena procedura provjere pri ulasku okrivljenih na tribunal. I da je da se de facto ne može utvrditi kako je ta substanca došla do generala Praljka. Posebnu istragu još vodi i policija Kraljevine Nizozemske. Odvjetnica zaključuje da se ta istraga vodi isključivo zbog tribunala. Po nizozemskim propisima dozvoljeno je i samoubojstvo, i pomaganje u samoubojstvu, i eutanazija. Prema tome, ako se vodi, a vodi se istraga, vodi se zbog suda, jer je sud to tražio, jer želi utvrditi što se doista dogodilo. Čini mi se da je to suština postupka. Osim dva privatna pisma, obitelj generala Praljka još nije dobila ni nalaz obdukcije, ni bilo koji drugi dokument. Posebno očitovanja o okolnostima Praljkova samoubojstva od nadležnih u Nizozemskoj je zatražilo Ministarstvo pravosuđa te Ministarstvo vanjskih poslova.